Dodatna uputa za moje online đake i ljude koji su kupili naše zbirke zadataka da mogu sami doma to vježbati. Treći zadatak pod 6. F od x je korijen 1 minus x na kvadrat kroz x na kvadrat minus 4. Još uvijek smo kod korijena. Dakle, ako je paran korijen, ono što je pod korijenom mora biti a mora biti veće jednako nuli. Ili ono što je pod korijenom mora biti nenegativan broj. Novo komponirano. Nije, ali smiješno. Dakle, mora biti 1 minus x na kvadrat kroz x na kvadrat minus 4 veće ili jednako nuli. Da bi se mogao izvaditi korijen. Ili točno je, mora biti nenegativno. I drugo, više ne gledamo taj korijen, nego gledamo samo razlomak. Onda, po onim pravilima, onaj nazivnik ne smije biti jednak nuli. Znači, možete to i ovako pisati. Znači, može pisati x na kvadrat mora biti različito od 4. Izvadite korijen i x je različito od plus minus korijen iz 4 je različito od plus minus 2. Znači, to smo dobili tu. Znači, opet isto. Ovo tu i brojnik i nazivnik rastavimo na faktor i napravimo tablicu. Tablicu imate kod mene u 749 videa objašnjeno kako se radi. To vam je prvi razred srednje škole, to morate znati. Ako ne znate, odite na našu web stranicu i otvorite tamo Matematika 1 pa nejednadžbe, imate jedno 20 videa na tu temu kako se to radi. Dakle, ovo kad radite tablicom, tražimo veće jednako od nuli, znači to su ovdje, očitavate ovaj interval gore. Znači, odavde do simo, to je tu, i odavde do simo, to je tu, domena funkcije, to je, video je 2101. Kako ćemo doći do tih zadataka? Otvorimo www.mimstraga.com, pa onda ovdje klik na Matematiku 1, pa ovdje imate jednadžbe uređene na skupu, i ovdje imate hrpu tih zadataka, i ovdje imate linkove na nejednadžbe. Imate je ovdje objašnjeno. Znači, tu možete naučiti kako se rade te tablične nejednadžbe. To je to. Ako već niste, a kako ste izišli iz prvog razreda, ako niste naučili, pitanje je sad. I to je to. Nadam se da ste ga skontali. Ako vam nije jasno, javite mi se mailom ili na Facebook. I morate mi točno objasniti što vam nije jasno kod ovoga. Konačno jedan malo teži zadatak.